nemam interesa, nemam ni vremena, nemate ni vi, se vraćati na sve gluposti koje taj čovjek napravio. I nezakonite stvari. Ovo recimo bilo jedna glupost, kada je povukao i premijera, koji se sam za to kriv, da priča o nečemu što nije utvrđeno. Dakle, da se upliče u istragu u jednoj delikatnoj temi. Ja sam imao sve briefinga kao i on, naravno, dakle od vojske. Međutim, kako istragu vodi DORH, formalno, kako su te radnje uključena i druga tijela, na primjer centar Ivan Vučetić, koji je to vještačio, šta je sad, čekamo već jedan dana da čujemo kakav je nalaz njihovog vještačenja. Mislim, on je bio gotov prije 8 dana, ja to znam. Hajde sada sazovite tiskovnu konferenciju da vidimo nastavak priče, nove epizode Dinastije. Da vidimo šta se dogodilo, je li to stvarno bio eksploziv? Ili je netko traumatizirao hrvatske ljude?